Mogu li bebe čuti buku u utrobi? Do otprilike 23 tjedna trudnoće, bebe mogu čuti buku u maternici. Mogu čuti zvukove majčinog tijela, poput srca i probavnog sustava. Iako zvuk prigušuje amnijanska tekućina, bebe također mogu čuti vanjsku buku. Obično će fetus početi prepoznati određene zvukove i odgovoriti na njih. Učenje novih zvukova i navikavanje na njih može biti važan dio razvoja u utero. Sve što beba čuje u utrobi bit će kombinirano s kontinuiranim unutarnjim zvukovima majčinog tijela. Iz tog razloga, zvuk otkucajućeg srca može biti umirujuće za bebe nakon rođenja. Isto se može reći i za bijeli šum, jer nalet krvi i drugih tekućina kroz tijelo daju sličan zvuk rudnica može osjetiti da njezino dijete reagira na vanjsku buku u maternici poznati glasovi poput oca ili braće i sestara mogu uzrokovati kretanje fetusa može biti korisno da članovi obitelji i drugi bliski prijatelji i pružatelji skrbi lagano razgovaraju s djetetom i da se u osnovi upoznaju s nerođenim djetetom mogu postojati i određeni zvukovi ili vrste glazbe koje uzrokuju da dijete reagira. Iako nerođeno dijete možda neće moći točno odrediti udaljenost unutar zaštitnih slojeva majčinog tijela, mnoga djeca prepoznaju poznate glasove nakon rođenja osobito onih njihovih majki. Iako liječnici često savjetuju da trudna majka ostane smirena, nema potrebe potpuno obuzdavati snažne emocije kao što su ljutnja, strah i tuga, tako da beba može biti zaštićena od ove vrste buke u maternici. Općenito je najbolje za zdravlje djeteta da upravlja ukupnim stresom i tjeskobom, ali je ipak zdravo izraziti niz emocija. Ova vrsta raznolikosti zvuka može čak pomoći bebi da se brže prilagodi vanjskom svijetu. Iako je jasno da nerođene bebe reagiraju na zvuk, u prošlosti nije bilo dokaza da buka u maternici može naškoditi sluhu u djeteta. Ako dijete postane posebno aktivno zbog glasne vanjske buke, preporučljivo je da se preselite u tiše područje. Često je na i bolje da trudna žena izbjegava glasne situacije zbog vlastite razine stresa i dobrobiti, kao i bebe.